Prema iskazu bivše najbolje drugarice Ivane Ilić, Ivana je bila trudna pri Danki i otišla je negde da radi i kao imala je pobačaj i izgubila to dete, ja joj ne verujem u to sad i mislim da je i to dete prodala. Osumnjičeni za ubojstvo malene Danke napokon progovorio i sve šokirao, Srđan Janković, osumnjičeni za ubojstvo Danke Ilić s lisicama na rukama i nogama uveden je u zgradu tužiteljstva, gdje je 3 sata davao iskaz o tome što se dogodilo kobnog dana. Dosad se branio šutnjom, no promijenio je taktiku, Srđan Janković, osumnjičeni za ubojstvo djevojčice Danke Ilić doveden je u utorak prijepodne na saslušanje u više javno tužiteljstvo u Zaječaru. 3 sata odgovarao je na pitanja tužitelja o ubojstvu Danke Ilić, a nakon toga vraćen je u zatvor. Na saslušanju je Janković negirao izvršenje kaznenog djela kojemu se stavlja na teret i rekao da nije sudjelovao u ubojstvu djevojčice. Štoviše, rekao je da djevojčicu nikad nije ni vidio. U prostorijama višeg javnog tužiteljstva u Zaječaru saslušan je osumnjičeni Srđan Janković koji je u potpunosti negirao izvršenje kaznenog djela, stoji u priopćenju višeg javnog tužiteljstva u Zaječaru. Cijela Srbija je u šoku kao i region, sve oči su sada uprte prema Ivani Ilić.